Idemo razbiti jedan mit o učenju kod roditelja, a to je moje dijete je lijeno. Daleko od toga da nema lijene djece. Ali ono što mi se često do sada dogodilo, da roditelj kaže ajme nikako ju ne mogu natjerati na učiti, nikako ga ne mogu natjerati da uči, tako je lijen. I onda ispadne da to isto dijete ide i trenira sport, da ga trenira 3 puta tjedno i češće već godinama, da možda ide na neke van nastavne aktivnosti, da ima neke svoje hobije. Znači ispada, čekaj malo, dijete nije lijeno, osim za učenje. To je ključna razlika. Zapravo ćeš vidjeti da nije baš ni da je dijete lijeno za učenje, dijete je lijeno i pruža otpor prema ovom načinu učenja koji sada ima. Šta to znači? Pa da djetetu učenje super ide, da nije stresno, da nije predugo, da nije preteško, pa misliš li da bi to dijete imalo više motivacije, to jest bilo manje lijeno za učenje? Pa manje smo lijeni kad nam nešto ide. Zamisli da te pitam da mi pomogneš iskopati jednu veliku rupu u mom vrtu. I kažem ti, možeš birat lopatu ili možeš birat bager u koji sjetneš, uhvatiš onu ručicu 2 puta naprijed nazad i sve je riješeno. Pa za šta ti treba manje motivacije i za šta smo nekako manje lijeni ovako odmah? Pa naravno za taj bager jer je lakše. Ali tu ne pričamo o kopanju rupe, pričamo o učenju. Znači, ako dijete ima način učenja koji daje rezultate, znači dijete ne sumnja u sebe i ne sumnja u to da će sjediti možda 2-3 sata i neće se desiti ama baš ništa, nego dijete zna ako ja tu uložim trud i vrijeme, ja ću imati rezultate, onda se sve mijenja. Onda magično ta djeca koja su lijena za učenje, koja imaju otpor prema učenju i ne znam ti nijan šta, ta djeca magično više to nemaju i sve bude super. Tako da kad idući put razmisliš je li moje dijete lijeno za učenje, daj se svejedno i zapitaj je li možda nema pravi način ili pravu strategiju učenja.